Hej bakeri, veliki pozdrav svima, ja sam Marko i danas ću vam pokazati kako se radi božićni kruh. Božićni kruh je nešto stvarno posebno, neki od vas za njega i znaju i ovo će biti stvarno jedan vrhunski predstavnik tog recepta. Ja obožavam ovaj kruh, ovo tijesto, nije nešto posebno teško, inače prošle puta sam radio božićni vijenac, to je malo zahtjevnije jer ima tu nekakvih kerefeka koje se trebaju izvoditi, to ću vam staviti gore. Tu negdje će sad iskočiti dolje u opisu videa i one kartice na kraju. Pa si pogledajte, i to stvarno je nešto jako posebno onako na božićnom stolu, bilo bi ekstra. Biće i ovo, ovo je znači malo jednostavnije, ali ništa manje fino. Znači rekao sam, radi se o božićnom kruhu, on će imati predivne sastojke, tu je sušeno voće, znači smokve, brusnice, može i grožđice, marelice, bademi, divota. Ajmo sad dalje prijeći na sastojke kad sam već krenuo. Ovdje mi je brašno, tu mi je kvasac, suhi kvasac ja ovdje koristim, koji je zamiješan u mlijeku i maslacu. Znači u mlijeku je otopljen maslac i u toj mješavini koja treba biti topla, ne vruća, ne hladna, sam aktivirao kvasac. Ako ne znate kako aktivirati kvasac, ako vam treba pomoć, onda će isto sad tu negdje iskočiti, dolje u opisu videa, i kartice na kraju. Svi sastojci vam pišu dolje u opisu videa i da bi do toga došli trebate stisnuti na strelicu ili na prikaži više ispod videa. To je to. Ovdje mi je šećer, žumanjci, korica naranđa, korica limuna i malo soli. To je sve. Ja jedan čekam da jedem ovaj kruh, tako da je vrijeme da krenem. Za početak krenut ćemo sa suhim sastojcima, odnosno brašno koje mi je tu. Možete ga vidjeti otprilike. Korica limona, korica naranđe i sol, to ide sve unutra. Inače kad se radi o suhom kvasu koji mi tu koristimo, može ići i u brašno, znači ne treba se posebno ovako aktivirati kao što sam ja to napravio, ali ja za svaki slučaj da budem siguran da je dobar, da je dobar kvas. Znači ja ga posebno aktiviram, vi možete odmah u brašno i ostalo slijedite recepte. Ovdje imam šećer, to ide unutra, zamiješati malo. I sad napravite malu udubinicu u tijestu, to vam ne mogu baš pokazati, i dodaje se aktivirani kvasac, i to isto baš ne može se pravo vidjeti, ne mogu vam okrenuti, sve bi se izjelo, ali znači onako se fino zapjenio i možete vidjeti u tom videu kako aktivirati kvasac. Znači to stavljam i dodat ću žumanjke. I sad to možete malo ručno zamiješati ili odmah jednostavno krenuti na miksanje. Možete, ako imate ovakav mikser, super, ako ne, onda ručni mikser ili možete ručno jednostavno mijesiti, malo će duže trajati, ali uspjet ćete. Sad ću krenuti sa miksanjem, znači ovdje mi je količina brašna iz recepta, ako će biti potrebno dodat ćemo malo da bi dobili tijesto koje nije previše ljepljivo, ali za početak miksajte duže i tek nakon miksanja kojih 5 do 10 minuta, onda ćemo vidjeti da li ćemo dodavati brašno. Do tada samo miksat, bez obzira na to kako izgleda previše ljepljivo, samo miksajte. Evo ga, tijesto je gotovo. Gledajte kako je glatko, nije ljepljivo, onako lagano. Znači ovako, stvar je u tome da trebate prvo miksati duže, jer inače kada bi prestali miksati nakon kojih 2-3 minute, mislili bi da trebate dodati brašno, a zapravo ne treba. Vidite znači da je zamiješano, da je dobro kad se odvaja od stranica, onako čujete i lupanje po zdjeli kako se tijesto omotalo oko kuke i zdjela je, ajmo reći, čista. Evo, bit će super. Sad ću još to malo ručno zamijesiti. Lagano sam pobrašnio podlogu, sad ću istresti tijesto. Znači, tajna predivnog tijesta je duže miksanje, inače previše zamijesiti, to je jako teško napraviti, tako da samo navalite. Sad ću ovako još malo ručno zamijesiti, iako to je toliko dobro zamiješano tijesto da nema potreba lajde. Tek toliko, ako vam treba, da znate kako. Znači jednostavno primite kraj tijesta i ovako prema tamo. Evo, tijesto je super predivno žuto, to je ono
najbolje. I sad samo test da li ste dobro zamijesili. Znači malo prst u brašno da mi se ne povlači za tijestom. Upiknem. I ako se vraća, a fino se vraća, to znači da je dobro zamiješano. Evo. Elastično, predivno. To je bilo to. Sad ide u lagano uvoljenu posudu. Možete iskoristiti ovu istu i na uljiću malo i po tijestu i pokriti sa krpom da mi se udvostruči. To u nekakvoj toplijoj prostoriji kojih sat vremena tako nešto. Ovisi koliko vam je toplo u prostoriji. Znači tijesto malo slijepi. Tu malo i po tijestu. Malo ovako i okrenem ga. To je to. Krpa. I na toplo mjesto da se udvostruči. Evo, tijesto se fino udvostručilo i sad ću ga istesti na lagano poprašenu podlogu. Divota. I sad ću ga malo premijesiti. Malo rasporedite ovako tijesto sad. I sad tu imam ovo sušeno voće, znači smokve, marelice, brusnice sušene, možete, znači rekao sam i grožđice, ali brusnice su onako fancy verzija grožđica, malo badema i to je to. Ja tu imam stvarno puno, vi možete definitivno smanjiti, ali ja volim da toga bude baš onako pošteno. I sad, da, dodao sam i malo ruma u ovu mješavinu, možete namočiti čak grožđice u rumu preko noći, kako želite. I sad mogu čak za početak ovako pola. I sad to samo umiješati unutra. Smokve sam rezao na pola, marelice isto, ovo ostalo je onako kako je. Evo, sad ću staviti još. Znači ovako umiješate unutra sve. Evo, sve sam zavaljao unutra, hrpa toga je unutra, mi tako volimo. Vi kako god želite možete prepoloviti kako god vama paše. Meni je svakako da nije baš gle trči trči smokva, trči trči marelica i gle na kraju ima i badema. Tako da kod nas treba biti ovako bogato, vi kako želite. Sad ću to podijeliti na dvije štruce i onda ćemo polako ići dalje. Evo, jedna štruca je spremna, ide u jedan kalup. I sad da vidite samo kako sam to napravio, znači opet mrvicu premijesite kad ste prepolavljali. I onda ovako spljošti malo, uvijem ovaj kraj, uvijem ovaj kraj. I preokrenemo ovako. Eto, to je to. Malo razduljite. I ide u kalup. Sad se trebaju ostaviti da se opet gotovo udvostruče. Žao mi je. I onda ćemo tek moći peći. Evo, dosta je čekanja. Vrijeme je da Marko jede malo kruha. Samo što neće biti malo. Znači ide u pretvarno zagrijenu pečnicu na 180 stupnjeva i gotov je kad je gotov. Ne, reći ću vam, kad bude gotov reći ću vam koliko se peko. Evo, gotovi su, pekli su se kojih 50 minuta, ali to naravno ovisi o tome kolike ste štruce radili. Tako da jednostavno probajte sa čačkalicom, umetnete u neke dijelove čačkalicu i vidite da li vam ostaje tijesto na njoj. Tijekom pečenja sam pokrio sa aluminijskom folijom, nakon koji 20 minuta, znači u tom trenu kako je bila boja, takva ostane. Sad kad su gotove, treba ih premazati sa otopljenim maslacem. Vi to naravno ne morate, ali mislim da je jako dobar dodatak. Evo, divota. Napokon je vrijeme za probu, malo šećera u prahu. Odnosno ne malo puno. Jer štruce same po sebi nisu preslatke. I sad ja mogu navaliti. Ko ćemo? Ajmo ovo. Dobro.
Da vidim ja malo bolje. Uuu, lijepo, predivno, žuto. A mekano? Divota. Naravno, još je vruće, to se ne bi trebalo još jesti. Već sam zaboravio da ste vi tu. Evo, to bi bilo to od mene. Prije nego što nastavim uživati u ovom, vas ću pozdraviti. Znači, šećer u prahu slobodno navalite, jer sama štruca za sebe nije preslatka. Probajte napraviti, ako napravite, naravno javite mi. Pretplatite se na kanal ako još niste, jer besplatno je. I to bi bilo to od mene. Hvala vam. Bog!